Dobro jutro i još jednom, kao i svake godine, dugi niz godina, tako smo i ove, predstavnici triju nacionalnih reprezentativnih sindikalnih središnjica, Nezavisnih hrvatskih sindikata, Saveza samostalnih sindikata Hrvatske i Matice hrvatskih sindikata, u liku predsjednika Saveza Nezavisnih i Matice, došli ovdje i pokloniti se palim braniteljima, palim radnicima za domovinu i izraziti zahvalnost. S druge strane, tradicionalno si odavde uoči 1. svibnja obratiti i hrvatskim građanima sa nekim našim porukama koje želimo usmjeriti svake godine, pa tako i ove prema svima. Kao što ste vidjeli, ni ove godine neće biti sindikalne povorke, to smo već i objašnjavali, no ono što ostaje, ostaje svakako i dalje nužnost i potreba da se upute vrlo jasne poruke i prema vlastima i prema poslodavcima upravo s ovoga mjesta pod ovoga križa, pogotovo i zbog neke vrste zavjeta koju smo dužni svi skupa i prema svim tim ljudima. Ono što je posebno zanimljivo i ove godine, nalazimo se uoči formiranja nove vlade, nove vlasti. Pa tako sasvim sigurno i odavde možemo vrlo jasno poručiti, bez obzira bila to vlast koja će nastaviti kontinuitet od ranije u nekom od oblika ili bile to neke nove vlasti, u svakom slučaju da su hrvatski radnici oni oko kojih se puno toga mora događati. Bez obzira na svu digitalizaciju, automatizaciju, robotizaciju, umjetnu inteligenciju, nema rada bez čovjeka, nema stvaranja bez čovjeka. Pa tako i odavde sa ovoga mjesta upućujemo poruku vlastima koje god one bile da očekujemo da se nastavi još intenzivniji dijalog, ne samo unutar sustava javnih vlasti kao poslodavca i državne i javnih službi, državnih i javnih poduzeća, nego jednako tako i širokog privatnog sektora u interesu radnika i građana. Sve ono što sasvim sigurno nije u interesu radnika ne može biti niti u interesu građana. U ovoj zemlji se sve više klizi negdje prema interesima poslodavaca. Pohlepa počinje nadvladavati nad zdravim razumom. Vrlo često se progovara o tome što i kako treba poslodavcima, poslovnom svijetu. Govori se o tome kako je važno već na vrijeme otkriti taj izazov stvaranja, izazov poslodavaca, izazov pokretanja posla. U ovoj zemlji se sve manje govori o društvenoj solidarnosti, o nužnoj solidarnosti među ljudima, među radnicima, među građanima. A to je ono što odavde želimo i poručiti. Solidarnost će biti nužna, možda i više nego ranijih godina ako izuzmemo vrijeme Domovinskog rata i poraća, jer ulazimo u neko potpuno novo vrijeme. U vrijeme u kojemu ćemo morati sve više sjediti, razgovarati, dogovarati se. I koliko god u javnost teško prolaze i sindikalni uspjesi, činjenica je da su sindikati u ovoj zemlji izuzetno uspješni, kvalitetni, da dobro rade. I neovisno o možda pojedinačnim slabijim uspjesima, ali u cjelini gledano, naš utjecaj na zakone i propise, kolektivne ugovore, prema svemu onome što čini bolji život radnicima, time i građanima, on je izuzetno velik, uspješno je. Međutim, vijesti često puta pune neke druge stupce, neke druge vijesti, tonovi ili slike, a ostaje negdje po strani sve ono što mukotrpno rade sindikati. Stoga i sa ovoga mjesta vrlo jasna poruka svima poslodavcima da od njih očekujemo da se pokreću aktivni kolektivni pregovori, njihovu opredjeljenost za kolektivno pregovaranje, da se sa što više kolektivnih ugovora pokriju hrvatski radnici. Pregovori o dostojnim plaćama, o dostojnim uvjetima rada, jednako tako o dostojnom radnom vremenu, o radnom vremenu koje će pomiriti i radno i privatno. I možda u ovome vremenu i posebna poruka svima njima i poslodavcima i vlastima nešto o mladima. Prečesto, pogotovo političari, govore o mladima i govore u njihovo ime, a da ih zapravo ne pitaju. Čini nam se da je i to jedan od razloga što mladi odlaze preko granice, nemaju stalne poslove, nemaju dostojne plaće, nemaju mogućnosti stambenog zbrinjavanja, sve ih se manje pita, a u njihovo ime se govori. I ono što želimo poručiti odavde novim vlastima, nacionalnim i lokalnim, treba učiniti sve da se stvore uvjeti
da mladi ostanu tu doma. Da imaju mogućnosti iznajmljivati vrlo povoljno javne stanove. Stanove koji će se zajednički graditi od javnih i lokalnih vlasti. Stanove koji će biti vrlo povoljni. Stanove koje će kasnije moći otkupiti. Stanove u kojima će mladi moći imati obitelj, moći imati djecu, a da ne idu to sve tražiti izvan granice. Previše novaca ovo društvo, roditelji, zajednica ulažu u odgoj i obrazovanje mladih ljudi, stoga je izuzetno važno da ti i takvi mladi ljudi ostanu ovdje doma. I na kraju samo jedna jedina poruka. Sindikati će složno bdjeti i nad vremenom koje dolazi, paziti će i utjecati i dalje i na propise i na zakone i nećemo dopustiti da netko u naše ime, u ime radnika donosi odluke, a da ne pita te iste radnike, te iste sindikate koji se u njihovo ime i za njih zauzimaju za promjene, za boljitak društva. Hvala lijepo.